Pozdrav svima i dobrodošli još jedan dan u Sport Puls. Danas je gost je najbolji strelac u povijest Premier Liga u BiH. Ikona je nogometni klub Široki Brijeg te postigao mnogo pogotka. Sa mnom je danas zvijezda iz Pecare, Wagner Santos Lago. Dobrodošao, Wagner. Dobrodošao, Azra, i tebi i svi tvoji gledateljima. Ovo je, Wagner, prvi put što da imam gosta kojemu, isto koji ja, nije izvorni jezik hrvatskog jezika. Kako si uspio naučiti ovaj jezik? I meni je drago da nisi ti odavde. I meni je to prvi put, pa baš mi je to super. Što se tiče pitanje, što se tiče jezika, evo, znaš i ti sama da jezik nije baš lako. Ja, kako volim uvijek kazati, da još učim taj jezik. I sada mi je puno lakše. Ja imam troje djece u kući, ova najmlađa još ne priča ovako hrvatski jezik, ali ovaj što ima djevojka, što ima 13 godina, i mali što ima 9, već pričao, pa s njima više učim jezik nego prije kad sam došao ovdje. Da, pošto oni imaju gramatike i škole i tako. Sve to, i kada nešto krivo govori, smiju se, tata nije ovako, aj ovako, i znaš, i to je baš ono zanimljivo. Da, jeste vi imali možda neka anegdota sa jeziku, nešto što ste pogrešno govorili, pa možda neko se smijao ovako, da se sjetite? Ma, dosta. Naprimjer, kad sam došao ovdje, meni je bilo teško reći ti. Ja uvijek či, u ljudi šta. Znaš, s R, Č, to je bilo velik problem. A još dođe do prodavnicu, pa ne zna, i onda nosim ovako veliki rječnik kao Biblija i otvaram, pa tražim. Onda kasnije sam počeo pisati šta mi treba, dođe do prodavnicu, pa probam pitati, treba mi to, i ako ne ide, izvadim papir, evo, izvoli, treba mi to, i eto, i tako sam pomalo naučio jezik. Razumijem, slično je bilo i mene. Ti si to i prošao. Da. Vi ste iz Brazila. Vi ste iz Brazila i nekako uvijek smo čuli od brazilskom nogometu i kako tamo imate nogometni zvijezdi. Je li baš istina da kad dijete se rađaju sa loptom već u nogama, ono, kao, kako bi rekla, od malena već igrate nogomet, da obično igrat nogomet i tako? Je, to je istina. Evo, ja znam po sebi, moj mali, čim se je rodio, lopta već čekala tamo. On još je bio u tribu i lopta već čekala. I to je prvi pokol koji dječak dobiva kod nas. I to je baš tako. To je narod koji živi za nogomet. I muški, žena koja ne igra, prati. Znam po moju ženu ovdje. Svaki put kad sam bio na Pecari, ona uvijek je bila prisutna, i tako volimo baš. I u nas se kaže da nije nogomet, je religija. Tako Brazilci kaže za nogomet. Da, i između sve te ono brazilske nogometne zvijezde, ono što poznamo iz vrijeme Galacticos i tako, je li vi imate neko što je vama najdraže iz Brazil? Ima i dosta. Meni nije ono baš je široki, ali pošto ja sam pratio i puno sam ga gledao, meni je Ronaldo. Meni je Ronaldo. Stari Ronaldo, Brazil. To je pravi. Ja uvijek kažem da je pravi Ronaldo. Jedni to je on, i ima i Zico, i Pele, i Ronaldinho, Rivaldo. Ima dosta igrača koji možemo sada nabrojati. Da. Bez problema. Ali meni je Ronaldo, pošto sam ga pratio, i meni je on to naj. Način kako je igrao i te... Način, on je bio tada i tehnički, i fizički, baš ono kako... Pojeo ono protivnici, baš je bio ono top igrač, i eto, uvijek sam uživao kad sam ga gledao. Da, i biste ovdje, Wagner, od 2003. Tako je. I bili ste aktivan igrač do 2018. Mislim, u Premier Ligi. Tako je, tako. Jeste zadovoljni bašom karijeru? Jesam. Ja uvijek volim govoriti da je to Boži dar. Ja kad sam došao u BiH, ja sam planirao biti tu godinu do dvije i ići dalje u neku jaču ligu. I imao sam i ozljedu, i nisam imao već godina tu dolazi do obzir, pa nisam uspio ići vani, ali ja sam zadovoljan sa ono što ima u životu. Ono što bi mogao biti, nije to moj. Zato ja sam igrao ovdje, meni je bilo fino, iskustvo doba,
ostavio sam neki dojam tu kao igrač, kao čovjek i rad toga baš mi je drago. Da. I kako vam izgleda sada ta Premier Liga BiH, odnosno kad ste vi došli, što je već su prošle godine, je li mislite da ima napretka? Što se tiče Liga kao organizacija, ona ide na bolje. Ali kada gledamo sada kvaliteta u igračkoj smislu, ona u moje vrijeme kad sam došao ovdje bilo puno bolje i puno zahtjevnija. Sada je Liga fina, televizija prati, suđenje je puno bolje. A u moje vrijeme su bili bolji igrači, ali Liga je bila divlja. To je bilo teško pobijeti na gostovanje i stvari. Puno stvari se desilo, ali mi smo to prešli i eto. Danas smo tu da pričamo malo kako je bilo. Pa ima li nada između igrača u BiH? Što vi mislite? Ima, naravno, ima. Ima tu dosta igrača. BiH to je proizvodna igrača i to ako gledamo u zadnjih 15-20 godina ima dosta igrača koji su išli na neko bolji klub. Ima još puno igrača. Sam ja problem ovdje, igrači su baš sinjeni radi Liga. Mm-hmm. Znači, radi država, nismo, gledajući Europa, mi smo neka mala država koja treba još se puno bolje organizirati u sve, baš i u nogomet i politika, sve živo. I onda kada bude to na nivou, kada bude bolje uvjet na terenu, kada bude bolje plaća, organizacija, klubi budu na neki bolji nivou, onda igrač iz BiH bit će više cijenjeni kao igrač. Da, sigurno. A Wagner, biste veliki broj vaše pogotke, vaše golove, preko 140 ukupno. Imali neke golove, neke top, ne znam, top 3 od vaše golove koje je najdraži ili nešto? Ili... Ima. Gol protiv borac Banja Luka na Petsari. Volej sam ufatio, dobar gol protiv Železnića, Kup isto na Petsari, solo prodo. Ima jedan gol ide protiv Zrinski. Vole isto, ima pogodak da možemo to o tome pričati, baš ima dosta. Pogotovo protiv ovi najbolji ekipa, to su uvijek ljepše go i to se sjeća. A koje vama bilo nekako najteže protivnice? Ono, ne znam, kad ste trebali igra, da ste rekli možda ova utakmica će biti teška i nešto? Ovako, protivnik, da neko ima težak protivnik kao ekipa, ovi bolji protivnik, to su uvijek meni protivnik bolji protiv bolje ekipu. To uvijek ne treba motiva više nego da imaš dobar protivnik na terenu. I ovako, ovi Željeznića, Sarajevo, Zrinski, ekipa koji su uvijek bili na vrhu, to su ekipa koji uvijek sam njima volio igrati. To su bili za mene derbi i zato igrač mora živjeti. I adrenalin, kad je teža ekipa, onda se igra. Ono, tako je, tako. Ja volim uvijek kazati, pogotovo djeca koji danas trenira, da protiv bolja ekipa samo treba baciti dejzu iz raki koji uzma, izaći na terenu i igraće. Jer to je dosta dovoljno da i motiv da igra protiv doba protivnike. Da. A možete nabrojati između, dobro, to su 13 godina u Široki Brijeg, imali ste puno kolege, su igrače koji su igrali sa vama. Je li možete izdvojiti nekoliko njih što bi tada najlakše bi bilo igrati s njima? Nekako što vam asistirali najbolje ili što ste bili dobar par nekako? Ma ima dosta, baš dosta. Ima brat Bajano, Ronijeli, Šilić, Karoglan, Ivica Didić, Krešimir Kohadić, Landeka, Jure Ivanković, Daniel Kožlo, ima dosta, pogotovo ovi što su dugo bili u Široku. Ima Mirko Marić koji danas igra u talijansku ligu. Znači ima dosta igrača. Luka Bilobrik, to je bio goman, je bio čovjek koji svaki dan sa njima se družio, pa i on meni je kao kolega koji znaš, ima dosta igrača. da li i da je se družite, da li ste u kontaktu i tako ono, sa nekoliko od njih? Jesam, čujemo se, nekad se nađemo, igramo termin i tako uvijek. Ja sam još u nogomet, pa nekad se nađemo na utakmici, neki događaj, uvijek se nađemo negdje. Ovdje je lako, znaš, male zemlje, pa uvijek je lako naći neki kolega na utakmica u grad i tako, pa uvijek se družimo i tako. Da, i
Dobro, 2018. je bila sanja utakmica, jeste se prostali od nogome, to je bilo protiv Željezničar. Da, da, da. Kako vama bio ta osjećaj, ta zadnja utakmica? Koji su osjećaji tada bili? Malo sam bio uzbunjen. Velika emocija. I znao da je to zadnja utakmica za Široki Brijeg, za BiH Liga. I on osjećaj da sam bio onako stretan jer sam uspio biti profesionalni igrač i tužam, ali je došao kraj. Je i toliko brzo prođe ta karijera da treba u tome uživati. I ja sam stretan i zahvaljujem se Bogu, ja sam uspio biti i ovdje u BiH. Ja cijenim država i liga, jer tu sam igrao nogomet i to cijenim kao igrač, kao čovjek i baš mi je bilo drago i emocija je bila na visokom nivou i trebali smo odraditi utakmicu i kad sam trebao izaći s terena, onda je bio ono osjećaj, došao do kraja i sada život ide dalje. Da, pa ili mislite da ste mogli možda još jedan godina igrati? To i do danas kažu, da sam mogao i do danas igrati, ali znam, zna i ovi igrači koji igraju do 35, 6, 7, 8 godina, 40. To nije baš lako, nije problema trenirati igrati, nego problema taj oporavak. Ali znam da je to bio trenutak i već osjetio po tijelu da je uvijek problema, boli ovo, boli ono, pa eto, to je trenutak koji došao taj kraj, idemo dalje. Ja sam se pripremio i znao da je to moja zadnja godina kao igrač. I pripremio sam za to i zato kad sam završio, to je to, život ide dalje. Da. Ali dobro, 40 godina nije ono baš ono prije, inače se uprostavaju igrači, ono osim evo, Ibrahimović ili Cristiano Ronaldo, sad su nekako ko najstarije ono, unutar toga, a vi ste došli u 40, to je baš dobar broj godine. To je dobar broj, treba puno stvari u tome se uklopiti da možeš doći do 40. Ja sam se pazio kako živim i šta jedem i to nisam neki da sam bio u sobi stao, ono, ne, živio sam normalno, ali pazio sam na sebe i hvala Bogu, eto, uspio sam doći do 40 godina i to mi je drago. A sada ste trener, ono, yes. I što točno trenirati, koja je skupina? Sada trenira skupina U13, mm-hmm. To su godište 2008. i 2009. Djeca koji igraju ova županijska liga. I fino je posao i učim. Jer za trener treba puno raditi, treba puno iskustva, puno stvari učiti. I ne može to u godinu dana da se to treba baš dosta veliki vrijeme. Ja uvijek volim govoriti djecu, uživajte dok ste igrač, pošto je puno lakše biti trener. Puno teže biti trener. Da. Mora se puno više misliti. Tako, i prije utakmica, u toku utakmica i poslije utakmica. Znači, sve moraš biti unutra, paziti na detalje, šta rade, kako reagiraju, sve to. U svak trenutak ti moraš nešto vidjeti kao trener. Da, da. I ko je vama uzor kao trener, ako bi trebali govoriti jedan? Gledajući ovako na veliki nivou danas, to je Klopp iz Liverpoola. Uh-huh. Ali ima dosta primjer treneri koji su meni vodili u Širokoj Brijegu, kao Ivica Babarić, Slavi Musa, Baka Slišković, Denis Ćorić, većina, zapravo svi treneri koji su meni vodili u Široki kao trener. Ja sam uvijek i naučio nešto i eto, svi mogu reći ovako kao su dobri, ali ja uvijek za BiH i koji mi je vodio tamo u Širokoj Brijegu, Ivica Babarić, meni je to pošto sam njih, dok je mi je vodio kao trener, ja sam sad najviše učio kao igrač. To prema vama mora imati jedan mladi nogometaš, znači igrač, jedan mladi igrač, da bi postao uspješan nogometaš. Koji je ta ključ uspjeh, kako bi trebalo? To je baš ono široko pitanje, mm-hmm. Jer da postati nogometaš nije samo, ne treba biti samo dobar igrač i talentiran. Treba puno se stvari uklopiti. Znam i ja i znam i dosta ljudi koji su u nogomet, da puno talentirani igrači koji su trebali biti na visokom nivou, nisu ni došli blizu. Treba biti uporan, treba raditi na sebe, treba slušati, treba biti nogomet inteligenta. Jer ima inteligentni ljudi, ali za nogomet treba biti baš nogometnije inteligenta. I raditi, čekati svoje prilike. I kada dođe do prilika, treba to iskoristiti maksimalno. Nije bitno samo igrati jednu utakmicu. Ti imaš skoro 15 godina i trebaš držati jednu konstantnu
ovaj nivou da možeš doći do najboljeg nivou. Neko uspije, neko ne i to je baš zanimljivo jer nikad ne znamo ko će doći na najbolji nivou. Da, baš je nogomet. Je, to je tako. To, ti možeš vidjeti nekog moma koji razvali danas sa 12-13 godina i onda dođe za godinu do 2-3, on nije isti igrač. I neki koji, ja znam primjer, dosta igrač koji kao mladi nisu ni igrali i dođe do seniori pravi karijeru na najbolji način. I onda to je baš, kako volim ukazati, to je lutrija. I uvijek moraš igrati, pa onda vidi ko će doći, ko će preživiti, ko će preživiti kao igrač. I ne samo nogomet, nego bilo koji posao, to je tako. Da. Hvala vam puno, Wagner. Sigurna sam u vaš uspjeh kao trener. Sigurno će vam biti super i hvala što ste bili danas naš. Hvala tebi na poziv i želim pozdraviti vašim gledateljima što vas gleda. I kad god treba, zovi me, tu sam uvijek na raspolaganju. Hvala vam puno. Ajde. Dragi gosti, to bi bilo to. Danas smo bili sa Wagner Santos Lago. Vidimo se idući put u Sport Pulse.